Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav na početku još jedne Metropole. Danas ću o jednoj novoj stranci popričati sa njezinim čelnikom, a on je Mateo Ivanac, predsjednik demokratskog HSS-a. Pa dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, evo, hvala što ste mi primili u ovaj studio. Evo, za početak, rođeni ste Riječanin, svoje zapravo radno iskustvo stekli ste na visokim pozicijama, sudjelovali ste u brojnim projektima, pa evo za početak možete li nam reći kako je počeo vaš poslovni put? Pa poslovni put je već počeo za vrijeme studija jer sam izvanredno studirao ekonomiju u Rijeci i ujedno radio u jednoj agenciji za nekretnine, vodio ured te agencije za nekretnine. Nakon završetka fakulteta dolazim u Zagreb i u stvari tu počinje put EU fondova od početka tog jednog predpristupnog razdoblja do danas ovih recimo programskih fondova. I na neki način cijelo to vrijeme razvijam i provodim projekte iz fondova Europske unije. Zapravo imate bogato radno iskustvo iza sebe, iako ste mladi. Danas ste ovdje u svojstvu predsjednika nove stranke. Pa kako je počeo vaš politički put? Pa moj politički put počinje sa interesom u srednjoj školi za povijest i posebice politiku kao takvu i došao sam do nekakvih saznanja o Stjepanu Radiću i politici Hrvatske seljačke stranke. Iako sam iz Rijeke, što je vrlo reciprocitet tome da sam u HSS-u, jako me zainteresirala ta njegova dugoročnost pogleda o načinu kako hrvatski narod mora napredovati, odnosno kako da bude progresivan. I neke vrijednosti za koje se on zalagao su me jako interesirale i sa 18 godina sam pristupio Hrvatskoj seljačkoj stranci, točno 2005. godine. I koliko ste dugo godina bili u Hrvatskoj seljačkoj stranci? Skoro 16 godina. 16 godina, za to vrijeme sam bio i dva puta izabran za predsjednika mladih HSS-a. Na toj funkciji sam pokušao maksimalno raditi ono što smatram da je ključna stvar mladih ljudi, a to je educiranje. Educiranje kako politika može utjecati na njih, odnosno kako oni kroz politiku mogu utjecati na cjelokupno društvo. Bili ste dio HSS-a, danas ste predsjednik demokratskog HSS-a. Pa što je bilo, što se desilo da ste zapravo izašli iz stranke i odlučili se na ovakav novi korak životni? Pa u jednom trenutku smatrao sam da politika Hrvatske seljačke stranke na čelu sa predsjednikom Beljakom nije dobra. Smatrao sam da ta stranka ima puno veću mogućnost za zastupanje većeg broja ljudi u Republici Hrvatskoj, posebnice sa vrijednostima koje zastupa. Te sam se počeo boriti unutar stranke za to da biramo novo vodstvo i da idemo u nekom drugom smjeru. Nažalost, u tom procesu otkrio sam da sam sustav možda političkog nekakvog habitusa, odnosno stranaka, koji i onaj sustav koji treba njih nadgledati, nije napravio svoj posao i nažalost jedna velika većina ljudi je ili mogla se izaći iz te stranke i više nikad ne baviti se tim vrijednostima ili stvoriti nešto novo gdje ćemo okupiti te ljude koji smatraju da ova politika sadašnja HSS-a nije dobra. Demokratski HSS, zapravo 2021. godine iz stranke HSS-a izlaze još neki članovi i okupljate se u novu stranku. Pa kako je došlo do ideje za osnivanje nove stranke? Kako ste se okupili? Da, to je čisti jedan avanturizam bio, evo, vjerujte, za mene osobno, jer baviti se politikom u Hrvatskoj, nažalost, u cjelokupnom narodu je jedan nemoralan posao i nisam htio na neki način razdvajati taj HSS i ići u nekom drugom smjeru. Ali ono što smo vidjeli je da ukoliko se to ne dogodi jednog trenutka kada HSS zaista nestane s političke scene, mi te vrijednosti više nemamo gdje zastupati. I možemo reći da smo onda išli u osnivanje te stranke kako bi mogli nastupiti na lokalnim izborima koji su bili neposredno nakon osnivanja stranke. I jedan rezultat koji smo ostvarili nam je pokazao da imamo mogućnost daljnjeg razvoja. Zapravo dao vam je vjetar u leđa na početku našeg razgovora i sami ste spomenuli braću Radić. Pa vaša stranka zapravo nastavlja politički rad i okuplja se oko te baštine i nauka braće Radić i na tim temeljima zapravo vidite razvoj današnje Hrvatske. Pa koji su zapravo vaši ciljevi, neka načela, što vas vodi
Pa ključna stvar u svim razvojnim politikama zapadnih zemalja je temelj dugoročnog razvoja zemlje obrazovanja. Mi ono što možemo vidjeti u Hrvatskoj je da je obrazovanje na vrlo niskim granama i samo ulaganje države u obrazovanje je na vrlo niskim granama. Druga stvar koja je vrlo bitna za društvo općenito je nekakav demografski uspon tog društva. Ako se bavimo politikom i hoćemo razvijati svoj narod, znači svoje nekako društvo, nekakvu zemlju u kojem živimo, onda se ona sastoji od ljudi, ne sastoji se od zgrada, mi ne bavimo se ono, razvojem zgrada, bavimo se razvojem ljudi. A ljudi dolaze i nekakav društvo dolaze po meni u nekakvom najboljem obliku kroz obitelj. Obitelj je danas po meni nestao kao stup društva i lagano i odlazi u nekakvu ropotarnicu povijesti i to je po meni jedan vrlo loš početak za društvo općenito i smatram da je taj stup potrebno vratiti nazad. Ono što vidimo u tom ključnom stupu danas su po meni mladi i na njih treba djelovati, ne na način da se konstantno govori u kontekstu davanja novaca, davanja poticaja za djecu, davanja poticaja za ostalo, već u osmišljavanju sustava koji će njima dati mogućnost da se oni razvijaju. Kad vi stvorite sustav da neko svoje sposobnosti može nadograditi i s njima stvoriti vrijednost, onda ćete dobiti mlade ljude da ostaje ovdje i dovest ćete druge mlade ljude da se vrate. Kada već pričamo o tome, znamo da puno mladih zapravo iseljava iz Hrvatske i da svoju sreću pronalaze u raznim zemljama Europe i svijeta, pa kako biste ih možda vi ostavili ovdje, privukli zapravo one koji nisu iz Hrvatske da dođu ovdje, jer znamo puno školovanih ljudi, puno dobrih radnika nam je zapravo otišlo van. Pa ključno je što mi ne želimo utvrđivati probleme. Vi u hrvatskom društvu, politici pogotovo, imate jednu tendenciju da se greške ne priznaju, nitko ne smije govoriti o problemima, svi samo govore o nekim hvalospjevima koje su nerealni i stvarno iza njih stoje nerealna očekivanja ili nerealne brojke koje se prikazuju na takav način da bi bile pokazane kao uspjeh. Mladi danas nisu samo vezani materijalno u kontekstu plaća u nekoj državi, pogotovo u Hrvatskoj. Mladi danas hoće sustav oko sebe koji im omogućava da oni žive dobro, ali i da svoje sposobnosti mogu razvijati na najveći mogući način. I zato mladi odlaze vani, zato jer tamo je sustav prilagođen da pomogne njima. Ovdje je sustav prilagođen da odmogne njima u njihovom procesu razvoja. Da li je sustav tu samo kriv? To je isto pitanje. Da li je politika samo tu kriva ili imamo nekakve krivce unutar samog društva? To moramo o tome razgovarati. Ključna stvar je da mi u javnom prostoru ne razgovaramo o problemima. Mi ne razgovaramo o greškama, o željama što želimo napraviti, nego uvijek razgovaramo o napadima i kritikama među sobom. I naravno onda da ne može doći nešto dobro za mlade ukoliko na takav način nastupamo. Vratimo se zapravo na sam početak osnivanja vaše stranke. Među prvima vam se pridružuje i Zelena lista i zapravo oni su vam neki partneri, mogli bismo tako to nazvati. I sada imate zastupnika i u Zagrebačkoj skupštini. Koliko vam zapravo to znači? Pa dosta. Mislim, gledajte, glavni grad Hrvatske, Zagreb je metropola u kojem je većina političkog života i gospodarskog života i vrlo je bitno da tu budete zastupljeni. Ono što želim reći je da i Demokratski HSS ima 6 načelnika u Hrvatskoj i preko 100 vijećnika. Tako da pozicija s koje mi krećemo nije mala. I ono što zaista očekujemo da kroz neke sljedeće izbore pokušamo doći do situacije u kojoj možemo sudjelovati u obnašanju nekih politika za koje se zalažemo. Zapravo zalažete se, kao što ste i sami rekli, za to da je obitelj zapravo sve na ovom svijetu, kako bismo to mogli reći. Mladi su ključ zapravo budućnosti i vi ste mlad čovjek i zapravo na čelu ste jedne nove, možda u budućnosti velike stranke. Pa što biste rekli, koliki je zalogaj bio za vas biti na čelu jedne stranke?
Kao što sam rekao i prije intervjua, smatram da svaki čovjek u određenom trenutku u svom životu može pojesti onoliko koliko može pojesti. I ukoliko zahvati previše, pokaže se da nije moguće da napravi ono što je možda on mislio da može. Ja smatram da sam prošao 16 godina politike među mladima i među seniorima i da razumijem kako politika funkcionira. Ne bi bio spreman danas govoriti da ću biti premijer ili ne znam takve neke funkcije, jer smatram da još imam puno učiti u kontekstu toga. Ali ono što bi ja htio je da drugi mladi se oslobode nemogućnosti i ne želje za bavljenjem politikom. Znači, moja želja i moj doprinos ovom društvu bi bio u tome da uvučemo još neke mlade ljude koji su mislili da ne žele se nikad baviti politikom, a imaju neke predispozicije i znanja da se počnu baviti politikom. I možda to neće doprinijeti promjenama u kontekstu naših pozicija, da dođemo na visoke pozicije, da budemo svi bitni, moćni itd., ali će možda dovesti do nekih situacija u promjeni u društvu, da se ta politika više destigmatizira, da ona pokuša biti više pro nego protiv, znači za nekakve politike, za nekakve vrijednosti. I to je ono što ćemo mi raditi, što ću ja promovirati. Ako donesu uspjeh, super, ako ne, radimo ono što mislim da treba. I sami ste zapravo spomenuli, brojni mladi su danas apolitični. Nekako ne odlaze na izbore kada je vrijeme izbora. Nekako ni ne znaju zapravo razlike između mjesnih odbora, gradskih skupština, općinskih vijeća. Pa kako možda potaknuti mlade da se počnu malo više baviti politikom, da krenu nekako u tom smjeru i kako ih potaknuti i reći im zapravo da politika nije ono bauk, nego da može biti i lijepo biti dio politike. Da, to je s razlogom. Politika je, evo ja ću reći, mi kad smo osnivali stranku i proces osnivanja, proces rada sada stranke je užasno težak. Znači, postavljeni su takvi kriteriji, propisi kao da smo stranka od 100 zastupnika i jednostavno to je vrlo težak proces. No, ono što mogu poručiti je da nema promjena bez nekog ko će te promjene provesti. I ako ljudi, mladi, misle da u trenutku ovome nije vrijeme za promjene, to je okej. Ali ako imaju ipak u sebi nekakvu dozu da ta promjena se može dogoditi i da oni imaju snage i želje to napraviti, onda nek krenu. Jer po meni život će proći vrlo brzo, svakom život vrlo brzo prođe i treba raditi ono što će za 20-30 godina vrijediti više nego samo materijalna nekakva korist svoga rada. Danas živimo u Hrvatskoj kada je vrijeme neke inflacije, vrijeme raznih kriza, pandemija je iza nas, pa i ovi potresi. I puno nam se zapravo toga desilo, nekih nevolja i nedaća kroz život. Kada govorimo danas u kontekstu poljoprivrede, često govorimo da nam je poljoprivreda ponovno neka budućnost. Pa koji su vaše možda vizije i planovi, kako poboljšati samu poljoprivredu i kako možda samodostatnost hrane osigurati na ovim našim područjima? Jako dobro pitanje. Mi zaista smatramo da je poljoprivreda jedan segment, jedan posao, biznis koji u Hrvatskoj može biti iznimno vrijedan u budućem razdoblju. I to je nešto što mi možemo iskoristiti u ovim geopolitičkim nadmetanjima i turbulencijama koje se događaju u svijetu, jer je dostatnost hrane, pogotovo kvalitetne hrane, je jedna od ključnih stvari u nekom budućem razdoblju. Ono što možemo reći iz primjera je da je sve mladih više, da je sve više poljoprivrednika koji to smatraju kao posao, ne kao poticaj, ne kao želju da to naprave pokraj svoga posla, nego stvarno stvaraju dodanu vrijednost kroz tu poljoprivredu. Ono što im treba je osigurati bolje uvjete. Znači, osigurati bolje uvjete i ono što je vrlo bitno, osigurati tržište. Mi smatramo da u nekom trenutku, pogotovo mladih poljoprivrednika, odnosno onih koji tek razvijaju da budu globalno jaki, da im se mora omogućiti tržište koje će im dopustiti da dalje onda idu u izvoz.
Kada pričamo, dio smo Europske unije, jedne velike zajednice, pa kako je vaše viđenje trenutnog povlačenja novca iz europskih fondova Hrvatske i što bi se moglo promijeniti po pitanju toga? I sami ste rekli, sudjelujete na velikim i važnim projektima, pa evo, kako možda pospješiti i taj dio da možda još više novaca povlačimo iz EU fondova i da nam zapravo to koristi za nas, ali i za buduće generacije? Gledajte, ja sam otvoren po tom pitanju. Mi u zadnjih 7 godina nismo imali fondove Europske unije, mi smo imali socijalna davanja Europske unije. Šta to znači? To znači da vam je neko dao sredstva kako ne bi potonuli ispod neke razine nerasta BDP i tako dalje. Znači, mi smo dobivali u zadnjih 7 godina, to BDP pokazuje, da nismo imali toliki priljev EU sredstava, mi bi imali relativno nikakav skoro gospodarski rast. Znači, kad vas neko drži iznad vode da ne potonete, onda vam daje neko socijalno davanje. No, ono što mogu reći je da cijeli sustav je iznimno puno naučio zadnjih 7 godina. Ne samo u kontekstu povlačenja sredstava, što je nebitan kriterij. Znači, vi možete povući sredstva, dobiti ih, potrošiti sutra i napraviti nikakvu vrijednost, što mi smo jako puno radili. Ono što se naučilo u sustavu je da ipak treba malo bolje planirati i malo bolje gledati na koji način će sredstva biti povučena, odnosno gdje će biti povučena, kako bi stvorila dodanu vrijednost. To smo naučili. E sad, da li ćemo to znati primijeniti operativno, kao što se uvijek događa, nešto naučimo, ali operativna primjena je lošija, to ćemo vidjeti. Ono što ja smatram je da ovaj 7-godišnji period s ovim sredstvima koje imamo je nevjerojatna prilika za hrvatsko gospodarstvo i za Hrvatsku da se transformira. I zato, evo, apeliram na vladu i politiku i cjelokupno društvo da, i gospodarstvo da utječe da se financiranja više krenu prema ljudima i ljudskom potencijalu, ne prema infrastrukturi. Znate, zidovi ne stvaraju vrijednost. Vrijednost stvaraju ljudi i mi smo previše ulagali u zidove. Sad je bitan segment da se počinje ulagati u ljude, u ljudski kapacitet. Kako je vaše viđenje današnje Hrvatske i što mislite, koja je njezina budućnost? Budućnost Hrvatske je sjajna. Po meni je vrlo, vrlo lijepa, zato imamo tri ključna elementa koja su vrlo bitna u budućem svijetu. Jedan je mogućnost da na temelju prirodnih resursa stvorimo jednu samodostatnost energetsku, prehrambenu, i da sa jednom višom razinom turizma stvaramo jednu drugačiju vrijednost od turizma. Ne samo u smještaju, nego i u nekim dodatnim aktivnostima. S druge strane, poljoprivreda u jednoj dodatnoj tehnologiji, znači dodatnoj tehnologiji, može stvarati puno veći udio BDP-a u Hrvatskoj i biti jedan predvodnik te zelene i digitalne tranzicije. I zato mislim da imamo sjajnu prednost, jer smo mala zemlja i u ovoj jednoj geopolitičkoj situaciji fajta velikih između sebe, Hrvatska može pokazati da ima viziju i da želi biti jedan tigar od ovog jugoistočnog dijela Europe. I zato vidim tu da ima puno potencijala. Sada nam dolazi i euro, mijenjamo naše kune, pa što mislite, kako će se građani snaći i koje je vaše viđenje tog europskog novca koji dolazi evo i u našu državu? Tužan sam. Iskreno, tužan sam. Bio sam baš sad u Italiji, nešto u Briselu i onda dolazim sa eurozone, dolazim u naše kune i ipak osjećate nekakav sentiment za taj novac, koliko god je on realno nebitan, da li je ovakav ili onakav, ali imate nekakav sentiment. Moramo biti racionalni u tom pogledu. Eurozona nam donosi puno koristi, donosi nam mogućnost da javni dug imamo bolji, da imamo kamate bolje, da imamo na nekakav način sigurnije poslovno investicijsko okruženje i neki put mora se odustati od nekih stvari za nešto što će nam donijeti boljitak. Ali kažem, baš sam razmišljao točno prije tjedan dana kad sam se vraćao u Hrvatsku kako je kuna nam odlazi i malo sam bio sjetan oko toga. Vjerujem da je većina i naših gledatelja, ali i građana isto tako dijeli vaše zapravo mišljenje. A kada govorimo o vašim politikama vaše stranke, što će vam možda još biti ciljevi i koja su vam ostvarenja, možda ono što želite ostvariti u budućnosti?
Pa ono što mi smatramo da hrvatska politika treba je više dijaloga između zaraćenih strana, oporbe i stranaka na vlasti, i da se mora spustiti lopta, jer dolazi jedno razdoblje velikih turbulencija, velikih kriza u kojima moramo biti ponovo zajedno kao 90-ih. Da li će se to dogoditi, ne znamo, ali mi ćemo stremiti ka tome da takav dijalog otvaramo. Druga stvar, ono što je ključno kod opstanka jedne države, kuna, euro, dinari, mijenjali smo mi valute prije, vojske smo mijenjali, države smo mijenjali, ali dvije stvari su ključne koje označavaju neovisnost jedne zemlje. Jedan vam je očuvanje prostora, a drugo vam je proizvodnja hrane. I mi smatramo da ukoliko jedna od ta dva elementa su ugrožena, ugrožena je stvarna neovisnost države. A mi do toga dolazimo. Naš ruralni prostor nestaje, iako je prirodno vrlo, vrlo bogat. I nama proizvodnja hrane je nekako, iako se borimo za nju, vrlo irelevantna. I to su dvije teme o kojima mi hoćemo razgovarati. Hoćemo razgovarati o pametnim selima, hoćemo razgovarati o ruralnoj poljoprivredi, o ruralnom prostoru i razvoju tog prostora s mladim ljudima. I to je nešto što ćemo se zalagati kroz Demokratski HSS. A gdje sebe vidite za par godina? Pa sebe vidim u poziciji da mogu doprinijeti svojim znanjem razvoju bilo kojeg dijela društva. Evo, pogotovo ono u čemu imam neko znanje. Hvala vam na ovom kratkom razgovoru. Nadam se da smo našim gledateljima barem malo približili vašu stranku Demokratski HSS. Puno sreće u daljnjem radu. Evo, hvala vam što ste danas bili moj gost. Hvala vam. A hvala i vama, dragi gledatelji. Do sljedećeg tjedna. Lijep pozdrav.